Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Gost današnjih vijesti televizije Dalmacija je Vlado Tantara, predsjednik mjesnog odbora Stobreć. Gospodine Tantara, dobrodošli. Hvala i vama što ste došli u Stobreć, što ste vidjeli i osjetili neke probleme koje Stobreć ima i koji evo pokušavamo svi zajedno riješiti. Evo, već ste načeli tu temu, problemi u Stobreću. Godinama se govori o sanaciji i rekonstrukciji Stobrećke rive. Što se događa po tom pitanju? Pa praktički ništa. Mi smo već odavno napravili projekat i Stobrećka riva je trebala ići ne u sanaciju, nego u izradu. Međutim, struka je dala je suglasnost da ne treba nikakva izmjena GUP-a. Međutim, aktualna vlast je rekla da je potrebno. Mi smo eto to prihvatili, međutim, dogodilo se da je vlast došla, znači dobila je izbore na račun i izmjena GUP-a da će se dogoditi u njihovom mandatu, ali evo, pri kraju je njihov mandat, ništa se nije promijenilo, tako i riva. Nažalost, riva je rađena davnih godina i ona se radila kroz suhozid koji, znači, jačim udarima juga propada i stvaraju se rupe. I mi smo, evo, kroz ove sve godine borili se da se ide, znači ne ide na sanaciju nego izmjenu, s obzirom da nije bilo moguće, tražili smo sanaciju. Evo, zadnje vrijeme jedva smo uspjeli riješiti, stvorilo se sigurno jedno 10 rupa gdje je čak i jedan čovjek upao, nije tužio nikoga, ali jedva smo uspjeli da se sanira. Sad, to je privremeno rješenje koje košta financijski i nama jedino rješenje, znači da se riva napravi nova. Evo, koji su još gorući problemi Stobreća? Pa evo, ja sam uz ovaj period od kad sam na vlasti pokušavao kroz dosta puta mailove, a čak i zadnje vrijeme evo kroz dopise prema gradonačelniku. Nama je recimo problem veliki od D8 do krivine bunkera gdje vozači motora pa i osobni vozila divljaju i dolazi do situacije da može neko nastradati. Čak je jedan momak poginuo, ali prije toga smo mi, kad je gradonačelnik prezentirao svoje projekte, zamolili ga da riješi se taj problem i obećao je, znači, da će grad napraviti elaborat i riješiti taj problem. Međutim, nije se riješio. Ja sam, kažem, evo, zadnji i dopis poslao gradonačelniku, nije odgovorio, kao ni ranije mailove. Imamo isto uz bunker klif koji se urušava, tražili smo od grada sanaciju, poslali su gospodina Rađu, speologa, da provjeri situaciju i čovjek je dao obrazloženje da je situacija takva da može doći do urušavanja i da može neko stradati, međutim tu se ništa nije dogodilo. Tako da imamo dosta tih problema u Stobreću. Ja sam se i kao predsjednik vijeća, kad sam ušao se kandidirat, moj je cilj bio rješavanje stare škole, restorana, rive i sportske dvorane. Međutim, evo, dok je bila Maja Đerek, pročelnica, uspjeli smo riješiti staru školu. Međutim, od kad je ona su je makli, ništa se nije dogodilo. Stara škola i dalje propada, pogotovo stan gore iznad, gdje smo mi tražili da bude mjesni odbor. Jer mi smo po stanaru gore na Streljani, čak i onaj dio je počeo propadati od kiša. S druge strane, stari restoran uspjelo je se riješiti od 7 vlasnika 4, 3 su još ostala na sudu. Naša je bila želja da se taj dio pretvori u prostor, i može biti pošta, banka, ljekarna i na katu neka društvena za društvene događanja. Međutim, kaže, nemam nikakve informacija. Stara riva, evo, rekao sam kakva je situacija tu. Koji biste projekt izdvojili od najvećeg značaja za Stobreć? Što je možda u planu ili je već u tijeku realizacije? Pa evo, stara škola, odnosno športska dvorana je trebala već ići. Obećano je bilo na završetku školske godine, međutim ništa se nije dogodilo, ne znam šta će biti sada dalje. To mi je jedan veliki projekat koji je za djecu, znači, bitan i rješavanje za vrijeme opare. Isto tako, rješavali smo, evo, Stobreće što se tiče, znači, događanja nekih velikih zahvata, zahvaljujući HEP-u i VIK-u je napravljen, od njih ništa se nije drugo. Znači, imamo rupa dosta po ulicama, mi ne možemo financijski kao mjesni odbor to sve izfinancirati u jednoj tekućoj godini i tražimo ovo od grada da nam pomogne. Mi znamo da grad nema tolike financijske mogućnosti, ali imamo volju, želju i strpljenje da ide se nekim prioritetima.
Evo, uspjeli smo recimo ove dječje igralište riješiti, što mi puno znači za djecu. Tako, bunari smo ovdje rješavali, uspjeli smo ga riješiti. Evo sad ćemo ovdje, kad završi arheološka istraživanja, napravili smo projekat, jednu površinu multifunkcionalnu gdje se može igrati djeca, gdje mogu penzioneri imati, imaju klupe, mogu sjediti, uživati. Tako da evo, može biti privremeni pazarić, pokretni, tako. Borim gospodine se. Tandara, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Evo, čuli ste što konkretno muči mjesni odbor Stobreć, a vi, dragi gledatelji, ostanite i dalje uz naš program.